człowiecze obrane. Samo za synowe oddane. Serce własny i swobodny. Haleo, haleo, haleo na swobodny. Thank you.
Odbor! Odbor! Da vas prigodom ovog povijesnog trenutka pozdravim, a posebno do predsjednika Hrvatske zajednice Herceg Bosne, gospodina Božu Rajića. Predsjednika Hrvatskog vijeća obrane općine Stolac, gospodina Željka Raguža. Predsjednika Hrvatskog vijeća obrane općine Čapljina, gospodina Peru Markovića. Predsjednika Hrvatskog vijeća obrane općine Čitluk, gospodina Stjepana Krasića. Zapovjednika stožera općine Tomislav Grad, gospodina pukovnika Željka Šiljega. Magistra Eugena Šundre, predsjednika izvršnog vijeća općine Makarska. Članove zapovjedništva 156. brigade Hrvatske vojske na čelu sa gospodinom bojnikom Mendeš Anton, načelnikom brigade. Vojnog kapelana Nikolu Spuževića. Sva sredstva javnog priopćavanja, kao i sve ostale koje slučajno nisam spomenuo. I da vas upoznam sa programom današnje svečanosti. U 11.00 zapovjednik nastavnog centra gospodin Lučić predaje izvješće zapovjedniku glavnog stožera gospodinu Milivoju Petkoviću. Poslije imamo intoniranje himne, zatim polaganje svečane prisege, zatim prigodni govori do predsjednika Hrvatske zajednice Herceg Bosne, zapovjednika glavnog stožera Hrvatskog vijeća obrane, zatim predsjednika Hrvatskog vijeća obrane općine Ljubuški, kao blagoslovnu vaka i krunica od vojnog kapelana. Poslije svega ovoga slijedi kulturno-zabavni program u kojem učestvuju kulturno-umjetničko društvo Vašarovići, kao i grupa Krila Sokola na čelu sa našim ljubušakom, gospodinom Miljenkom Medićem. I ovu svečanost bi završili svečanim ručkom za sve goste. Bravo! U kojem učestvuju kulturno-umjetničko društvo Vašarovići. Pozdrav! Na lijevo! Glej! Bi završili svečanim ručkom za sve goste.
Pozdrav! Pozdrav! Na lijevo! Gledaj! Nastavni centar jedinica posebne namjene spreman na svečanu prisegu. Raportira zapovjednik nastavnog centra Zdenko Lučić. Vojnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Vojnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Pozivam novake da pristupe polaganju svečane prisege. Dragi Novalbačkog vijeća obrane, Hrvatske zajednice Herceg Bosne, gospodin brigadir. Pozdravljam vas u ime cjelokupnog obrane Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Želim skupa ovaj dan i ovaj svečan šire i juže domovine. U ime naša radosti od nas možemo zaštiti pa otvorene rane srca i duše šire i juže. Želimo da se osjećate udobno. Ovdje u Ljubuškom, danas pred našim očima, zbiva se povijest. Osmijem čast i sreću sudjelovati u ovom prisutnosti domovini, tako još više dužnosti koji su potrebi naših građana. Sinovi naši, evo, prisežu narodu Hrvatskoj domovini. Zalažu svoj premladi život, tako da im imamo se po svom minulom životu pogledaju mjesto da ali imala slobodne i blagne na Božjoj i naše bogomolje i da se nije mira. Da smo i kako da to čini radi još što se od nas očekuje. Thank you.
Krajinu više cijenimo, brižnije živamo u toliko da je daje. Nas i sve naše kako duši ubiti. Zatati tak naše ravno bez cijelu uzoru. Oručima i oručima Hara nam znamenja našeg